Datum 14. listopada posebno je bio svečan za župu Svetog Marka u Kloboku. Ovo rodno mjesto sluge Božjega Petra Barbarića posjetio je vrhbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Te u rodnoj kući ovog Isusovca, koji je svoj život proveo na glasu svetosti, blagoslovio kapelu. Značajan je to događaj kako za župljane, tako i za sve one koji u zaseok Šiljevište dolaze sa svojim molitvama i zahvalama. Takvog četvrtka navečer biti tu sveta misa za javnost, a druge dane će biti samo za one koji tu obavljaju duhovne vježbe i seminare. Tako da izvršavamo posljednju volju pokojnog Stanka. Pokojni Stanko Barbarić bio je prabratić Petra Barbarića. Pomogao je u raznim crkvenim projektima te je u rodnom Šiljevištu uredio mjesto molitve u čast svoga prastrica, časnog sluge Božjega Petra Barbarića. I potom ga je zajedno uz okolno imanje darovao crkvi. A njegova je posljednja volja da to služi budućim odgoju svećenika. Zato ovdje imamo centar gdje se može održavati i seminari i duhovne vježbe. Petar Barbarić svojim rođenjem, svetim životom i blaženom smrću rodnu Hercegovinu povezao je s Bosnom. Bio je kandidat za svećeništvo u nadbiskupskom sjemeništu u Travniku, koje su vodili Isusovci. Odlučio je postati novak Isusovačkog reda te pri završetku gimnazije na smrtnoj postelji u družbi Isusovoj položio redovničke zavjete. Umro je u travnju 1897. od upale pluća. Već kao mladić živio je veoma pobožno. Bio je zauzet oko katoličkog tiska, u sjemenište uveo pobožnost srcu Isusovu, a u svojoj rodnoj župi osnovao je bratovštinu Gospine Krunica. Hrvati u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj utječu se njegovom nebeskom zagovoru te rado hodočaste na njegov grob koji se nalazi u Travniku. U tijeku je postupak za njegovo proglašenje blaženim i svetim, a 2015. godine Papa Franjo dopustio da se objavi dekret o herojskim krijepostima, pa se može svati časnim slugom Božjim. Upravo kao što i sam Papa Franjo naglašava, da se svetost postiže svakodnevnim, običnim životom i revnim vršenjem dužnosti. Tako je i Petar živio po načelu da je od svih putova što vode u nebo najkraći, najlakši i najpouzdaniji onaj kojim čovjek ide ispunjavajući svoje obične dužnosti.